Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo u kojem pozdravljam saborsku zastupnicu iz kluba Možemo, Uršu Raukar. Dobar dan, dobrodošli gospođo Raukar. Hvala, dobar dan i vašim gledateljima i gledateljicama. Prije ovih reklama sam još jedan put ponovio najavu. Glavne teme s kojim se danas bavimo to su ove poruke koje sve više izlaze na vidjelo gdje se visoki dužnosnici HDZ obraćaju tadašnjem šefu Hrvatskih šuma tražeći neke usluge. Premijer je rekao da je to ne tema jučer. Mediji imaju svoje razloge zašto to jest tema. A je li vama iz oporbe to ne tema ili tema? To je apsolutna tema. To je kao da se ponavlja predstava koju smo gledali 2009. Ne znam da li vas to podsjeća na Ivu Sanadera. Na jednog omiljenog evropejca, na jednog elokventnog premijera koji je na kraju završio kako je završio. Danas imamo tog gospodina AP i cijelu jednu koruptivnu hobotnicu. Potpuno sam sigurna da ove prepiske nisu jedino vođene sa ravnateljem Hrvatskih šuma. To se, nadam se da je svima jasno. I da Andrej Plenković nije taj koji će mijenjati HDZ i izbaciti HDZ iz HDZ-a korupciju, nego upravo suprotno, on je na vrhu te hobotnice i te sve poruke to evidentno potvrđuju. Dakle, mislite da negdje se i on spominje? On je za one između Rimac i Žalac rekao da je očito AP, ako se to odnosi na njega, može biti Anthony Perkins. Pa ne, može biti recimo Alma Prica, na primjer. Ja pretpostavljam da je vjerojatnije on da je to Alma Prica. On je uzeo za primjer, da. Ali kaže, ako bi bio on, da nije baš nešto im išao na ruku AP, jer one tamo definiraju tim porukama da nije on njima dao ono što bi one tražile ili očekivale. Da, da. Pa, znate, gotovo da je čovjeku neugodno komentirati takva, pa rekla bih, baš bezobrazna, bahata objašnjenja na nešto što je evidentno. I ono što je strašno u ovoj državi, to je da se nije proširila istraga na temelju upravo tih poruka o kojima ste vi sada govorili, Rimac, Žalac, da je taj slučaj za DORH, za USKOK bio završen i da nije bilo Ureda europske tužiteljice. Taj slučaj bi bio u ladici. I to je ono što je tragedija. A sad tek izlaze van razne AP-ovi, da tako kažem, na koje se trebalo već tada proširiti istragu. A to se nije dogodilo. I mislim da je svakom čovjeku u Hrvatskoj, ako želi, i nije dio te koruptivne mreže, sasvim sigurno jasno što je sada potpuno evidentno da je HDZ koruptivna stranka koja je već i osuđena pravomoćno na sudu, ali joj to nije bilo dovoljno i taj cijeli sustav se nastavlja graditi i razvijati i dalje. Dobro, od tih poruka prošle su 2 godine najmanje. Zašto nitko nije reagirao, odnosno proširio istragu? Imamo tu i DORH i Ured europskog tužitelja. Pa ured europskog tužitelja ćemo tek vidjeti. Oni su preuzeli slučaj i oni su taj slučaj i uopće pokrenuli u smislu, u nekakvom pravosudnom smislu. Jer naš USKOK i naš DORH je to stavio u ladicu. A da li će se kod njih, kod europske tužiteljice, proširivati istraga, to ćemo tek vidjeti. Ja to ne mogu pretpostaviti. Ali ono što je potpuno, kako bih rekla, nevjerojatno, neprihvatljivo, apsolutno dno dna, je da se sada objašnjava da AP može biti netko drugi. Mislim, do koje mjere je ta bezobraština, te koruptivne hobotnice došla da se oni usuđuju vrijeđati elementarnu inteligenciju bilo koje građanina ili građanke ove zemlje tvrdeći da AP može biti bilo tko drugi. Dobro, kažete, europski tužitelj možda će reagirati još. A što je s DORH-om? Vi iz oporbe tražite da dođe Zlata Hrvoj Šipek u Hrvatski sabor i objasni vam tu situaciju. Mislite da će doći i što mislite da će vam reći? Pa, to ćemo čuti što će ona reći. Mislim, on to kad je i bila u Saboru, kad je isto prije 2 godine, godinu i pol dana zapravo, to je bilo neugodno za gledati kako se pokušavala vaditi iz iste ove situacije. A sad ćemo ju sigurno pritisnuti da se pred hrvatskom javnošću očituje zbog čega je stavila taj predmet u ladicu, zbog čega nije proširila istragu i tko je na nju utjecao. Jer očito
ja bih rekla, a i mi mislimo u klubu zeleno-lijevog bloka, da je tu eklatantan, evidentan, visoki politički utjecaj na DORH i na USKOK. Dobro, s druge strane, Plenković kaže i jučer, ovo je dokaz za sve skupa što je bilo prije, da mi nemamo nikakav utjecaj, da mi nismo u dosluhu s državnim odvjetništvom i državno odvjetništvo može raditi što hoće. Da su oni smatrali ili smatraju da trebaju nekoga pozvati od nas, pitati nešto, onda bi to napravili, mi smo tu. Da, da. Ba, nije uvjerljivo. Nažalost, nije uvjerljivo. Jer je to po svim ovim porukama koje sad izlaze van, to trebalo napraviti, a nije bilo napravljeno. Prema tome, izjave premijera u ovom slučaju apsolutno nisu uvjerljive. Imali smo niz objašnjenja ljudi koji su uključeni u te poruke, pa i sadašnjeg ministra graditeljstva Bačića, koji je onda u drugoj funkciji slao te neke poruke ministrice poljoprivrede i tako dalje. Oni tumače da temeljem svoje uloge izabranog saborskog zastupnika postoje neke stvari koje oni kao zastupnici naroda, predstavnici naroda trebaju rješavati, da tu nema ništa sporno. Ima li takve situacije, odnosno je li to moguće i gdje je granica onda da bi se interveniralo za neke stvari? Da, ja se s tim u potpunosti ne slažem. Ja mogu dati svoj primjer. Ja sam od zadnjih godinu i pol dana koliko možemo upravlja gradom Zagrebom i Tomislav Tomašević kao jedna od osoba koja je u javnosti prepoznata kao bliska tom krugu ljudi, dobila jako puno poziva. Dosta ljudi me razumjelo kad sam objasnila da bi ta promjena koju smo mi obećavali u predizbornoj kampanji značila upravo to da me nitko ne zove, nego da se stvari rješavaju regularnim putem. Dosta ljudi me razumjelo, ali jednog prijatelja sam izgubila. Nije mogao razumjeti. A ja ne mogu razumjeti da se uopće ide preko reda i da se nekoga naziva i da se koriste te vrste političkih utjecaja. Ono što je strašno, strašno je da se to tako rješava u Hrvatskoj očito već 30 godina, a bome nije bilo bolje ni prije toga, i da je to ušlo u leđnu moždinu našeg društva koje smatra da je normalno da ako znaš nekog na poziciji da će ti on nešto srediti. I zato sam ja neke poznanike izgubila, jednog prijatelja, ja se nadam ne zauvijek, jer nisu mogli prihvatiti da sad, jer su smatrali da su sad oni došli na red. Dobro, ali postala je situacija u kojima se to može ići nekim službenim putom. Hoću reći, kaže... Ma kojim službenim kaže, putem? Kaže Frka Petešić, koji je predsjednik vladinog ureda ili ureda premijera, da je ta neka poruka koju on slao bila vizavi toga što su Hrvatske šume kao imale zavet šutnje prema nekom investitoru, da je to došlo na ured i da je on kao samo proslijedio da pita što je s tim. Takve neke predstavke da, ili da, nešto, koji bi bio službeni put? Pa postoje službeni putovi, postoje službeni mailovi, postoje službene promemorije, postoje vrlo, kako bih rekla, transparentni putevi kojima se može na takav način surađivati sa ministarstvima ili poduzećima. Ali kako se može objasniti da se u porukama nalazi konkretno ime? I da odgovor je prvo na određeno, pa će biti na neodređeno, pa je odgovor hvala. Mislim, pa nemojmo se zafrkavati, zaista ne želim uopće pristati na tu naivnu i bezobraznu i bahatu priču od recimo konkretno gospodina Milića, koji tvrdi, prvo kaže da je to njegova privatna korespondencija. Kakva privatna korespondencija? Ljudi na tim pozicijama ne mogu imati, šta je, kakva je to, onda još gore. Znači, ti privatno pritišćeš direktora Hrvatskih šuma da ti zaposli tog i tog čovjeka. Pa, mislim, to je toliko jasno o čemu se tu radi. Mi imamo sad u javnosti prisutne te poruke vezane uz Hrvatske šume, uz Žalac i Rimac. A šta je sa svim ostalim uredima, poduzećima? Mislimo li mi da zaista toga nema? Da su samo Hrvatske šume takve? Pa naravno da nisu. I naravno da vi ne možete u Hrvatskoj dobiti posao bez HDZ-ove iskaznice i to se zna. Isto tako se zna bolnice, na primjer. Sve bolnice, osim pojedinih rijetkih lokalnih bolnica, vlasništva jedinica lokalne uprave i regionalne, sve drži HDZ.
napredovanja liječnička u bolnicama su vezana uz HDZ iskaznicu. I to je javna tajna. Mi živimo u državi koju je oteo i zarobio HDZ. I to se sad javno i jasno vidi. Da su te poruke su dokaz jedne duboke, organizirane, bahate, bezobrazne korupcije na kojoj se intenzivno radi kako bi se ona što više ojačala i što bolje utemeljila. Dobro, hoće li ovo sve naštetiti HDZ-u i Plenkoviću? Kažete, vi iz oporbe zovete Zlatu Hrvoj Šipek u Sabor. Domovinski pokret pokrenuo inicijativu za opozivom samog premijera, što nije bilo u njegovom mandatu još. Hoćete li uz to pristati? Pa, mi ćemo sigurno podržati sve one inicijative koje idu prema tome da se ta drastična, dramatična i sramotna situacija i sagleda iz svih uglova, da ti ljudi budu pozvani u Sabor i da odgovaraju na pitanja saborskih zastupnika, znači predstavnika građana. A da li će to HDZ koštati? Ja sam sigurna da. Koliki će taj put biti, ja to neću reći i ne mogu tvrditi. Ali svaka sila za vijeka. Narod to ne kaže bez razloga. I ova situacija koja je toliko bjelodano izašla u javnost je nešto od čega se, mislim, HDZ neće tako lako oprati. Dobro, spomenuli ste Zagreb. Hoće li koštati vlast u Zagrebu ovo najavljeno poskupljenje zbog završenih pregovora sa sindikatima i holdingu? Situacija u Zagrebu je vrlo kompleksna. Ja bih voljela da se podsjetimo izjave gospodina Kojića kada su Tomašević i ekipa tek preuzimali vlast u Zagrebu i kada je rekao ne bi mu htio biti u koži. Situacija je vrlo složena, otprilike. Sada je taj gospodin naravno na sasvim suprotnoj strani i tako udara, zapravo ne znađe udara. Situacija je složena. Naravno, radnici trebaju povišenja, to se pokazalo jasnim. Imamo upravu koja je na radnička prava izuzetno osjetljiva. Ja želim podsjetiti da je u gradu Zagrebu do dolaska Možemo i Tomislava Tomaševića bila jedna gomila agencijskih radnika. Želim podsjetiti da se nije ulagalo, na primjer, u čistoću, u opremu radnika. Nije se ulagalo u kamione. Uopće nije se ulagalo u cijeli taj sektor. Zapošljavalo se po babi i stričevima, po cijelom holdingu. I sada se ti ljudi usuđuju nešto prigovarati i prozivati. Ti isti koji su tu cijelu situaciju složili. Koliko će i da li će poskupjeti, to ćemo tek vidjeti jer se moraju napraviti izračuni. Ono što smatram jako dobrim je da se u toj jednoj uzavreloj i vrlo kriznoj situaciji uprava grada se ponašala odgovorno i uspjela je doći do kompromisa, do razgovora i do dogovora. Naime, cijela ta situacija se pokrenula za vrijeme važećeg kolektivnog ugovora. To mnogi zaboravljaju, isto tu činjenicu. To moramo znati. Koji se poštivao i od strane uprave holdinga i uprave grada. Znači, sva radnička prava koja su zaštićena kolektivnim ugovorom su se poštivala. Došlo je do pobune, pa je došlo onda do novih pregovora. Sad je ispregovaran novi kolektivni ugovor koji garantira socijalni mir sljedeće 3 godine. Ja smatram da je to veliko postignuće u jednoj situaciji koja je bila lako zapaljiva i moglo je doći do, da tako kažem, raznih utjecaja sa strane, zainteresiranih strana koje bi mogle pokušati manipulirati radnicima i zato zaista mislim da je uprava holdinga napravila. Nije to neko originalno rješenje sad kupiti socijalni mir povećanjem plaća, a koje će onda na kraju platiti građani povišenjem cijena usluga. To ćemo tek vidjeti koliko će platiti. Kad se to događa od strane vlade, onda vi svi kažete ono kao lako njima, samo daju pare svima koji hoće, pa onda uzmu iz budžeta svima nama poreznim obveznicima i bog. Da, pa ipak bismo morali malo... Mislim, čemu je ovo različito? Pa evo, baš ću vam sada reći, već sam vam dio rekla u čemu je ta razlika. Razlika je u tome što ova vlast, dakle uprava
grada Zagreba jest osjetljiva na radnička prava i na radničke uvjete. Dakle, ti koji nas sada napadaju su upravo krivi za tu situaciju. 20 godina se u to nije ulagalo. 20 godina se nije davalo radnicima dovoljnu opremu, nije im se davalo sredstva za rad, nije se na njih pazilo. Dapače, dovodilo se agencijske radnike koji su radnici koji nemaju tolika prava kao zaposleni i ova uprava je sve agencijske radnike zaposlila. Taj detalj se zaboravlja i apsolutno, ako se poštuju radnička prava, ako se uzimaju u obzir potrebe radnika o kojima ovisi cijelo funkcioniranje grada, sasvim sigurno da su i njihovi zahtjevi nešto što se mora čuti i što se mora dovesti do nekakvog dogovora. A da li će i koliko će poskupjeti, evo dozvolite da vidimo pa ćemo onda to komentirati. Dobro, hvala vam gospođo Raukar. Zahvaljujem vama na pozivu.